Pozdrav svima. Pozdrav. Sada malo ovdje razrstavamo okvire i našli smo na jedan lanjski trutovski okvir. Ne jedan, nego cijeli nastavak smo nakupili. Zapravo da. Evo. Znači, to su trutovski okviri. Ovako mi njih obilježimo sa dve crte, znamo da je to građevnjak. Zašto smo ih ostavili ovake? Nismo ih pretopili. Iz kojeg razloga? Da, imamo prije svih trutove i da imamo što više trutova. Tako, naših trutova koje mi želimo od onih matica koje želimo da imaju potomstvo u smislu potomaka trutova. Evo, gle, to su lijepi trutovski iz kojih je izašla jedna generacija, negdje malo više trutova, ali će oni dati, znači, nama šansu da mi što više naših trutova koje želimo dobijemo tamo kad budemo radili naše prve matice. Mi ćemo nekih 3-4 tjedna računati vrijeme prije da to stavimo u košnice, je li tako? Da. I onda će matice zanesti, izleći se trutovi i kad oni budu 1-2-3 tjedna stari, tad ćemo mi raditi naše prve matice da se sparuju. Evo, znači, trutovsko sače, ali evo ovdje je jedna zanimljivost, na ovome građevnjaku, označen je kao građevnjak, međutim bio je u društvu koje je imalo mladu maticu i nije htjelo više trutove i ono je izgradilo, samo je izgradilo radiličko sače igle kako ga je zalijepilo. Zalijepilo ga je gore i zalijepilo ga je tu na boku. I do dole više ništa nema, znači nema potrebe da sače bude sa 100 žica užicano. Evo ovdje na dva mjesta isto, gle, i takav okvir on sada praktično radi kao i oni okviri. Njega ćemo kad bude, njega ćemo možda malo ovako podrezati, pa ćemo ga isto iskoristiti kad budemo nešto radili oko matice. Eto ga, znači, kada se zamijene matice, kada se planski radi, nema rojenja. I onda se ovakvi okviri građevnjaci neće graditi kao građevnjak, nego ta zajednica želi isključivo radiličko sače i radilicu. Njoj više trut ne treba. Te zajednice onda i trutove tjeraju van iz košnica. Eto ga, danas smo bili vrijedni, uspjeli smo napraviti to dobro. Pola. Pa da, skoro pola smo napravili, možda i više. Nastavit ćemo dalje. Sad je plan ići doma na ručak, a? Da, mogli bismo. Mogli bi. To je to, pozdrav. Pozdrav.